našoj svojnici svojni. Braćo i sestre, odričete se Sotone. Odriče. I svih dijela njegovih. Odriče. I svega sjaja njegova. Odriče. Sad ćemo ispoljiti svoju vjeru. Braćo i sestre, vjerujete li u Boga Oca Svemogućega, stvoritelja neba i zemlje? Vjerujem. Vjerujete li u Isusa Krista, Sina njegova, jedinoga Gospodina našega, rođen od Marije Djevice, trpio, bio pokopan, od mrtvih uskrsno i sjedi desna Otcom? Vjerujem. Vjerujete li Duha Svetoga, Svetu crkvu katoličku, općenstvo sveti, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni? Vjerujem. To je vjera naša, to je vjera crkve, njom se dičimo, nju ispovjedamo u Kristu Isusu, Gospodinu našemu.